prijatelji stari jeste, da li ću vas ikad naći? Kažite mi što to znači kad u ponoć netko svira. Prijatelji stari jeste, pamtite li ove zvuke? Iznad dvora, iznad luke, dok se bijele krila gave kva. Prijatelji stari jeste, kao zraka mladost mire. Da li to plaću mandoline iznad grada koji spava? Prijatelji stari jeste, posiljka me miris prati. Jednog dana kad se vratim, sjat će sunce kao prije. Najljepše dane, najljepše godine svoje karijere provela. Evo tu je s nama na ovoj sceni večeras. Moj Bula, moj vječni Bula. Mnogi će lijepo svirati, mnogi će dobro svirati, mnogi će sjajno svirati, ali Bula je jedan jedini. Bula, hvala ti što si došao.